Dobar dan i dobrodošli. Danas par riječi o slikama, o pravim, originalnim ručnim radovima i o pod navodnicima slikama koje su na neki način reproducirane, odnosno tiskane. Gledamo dvije slike, jedna je naslikana, ručni rad, ulje na platnu, a druga je otisak. Snimio sam original rad fotoaparatom i dao ga natisnuti na platno. Jedna od ove dvije slike je original, a druga je kopija. Šta mislite, koja je koja? Ova manja verzija je kopija. Reprodukcije na platnu mogu izgledati sasvim ok, ali to nije original ručni rad. I nije problem u samom printanju, već što se mnogo puta to prodaje kao original. Znači ljudi to žele prevariti. Kako prepoznati print od originala? Ima nekoliko stvari na koje treba obratiti pažnju. Kada slikamo na platno, mi bojom između ostalog mijenjamo i samu površinu platna. Platno ima svoju strukturu, ali mi potezima nanosimo boju na njega i nakon toga platno obično postaje više hrapavo. Uvijek se prepoznaje otisak kista, znači taj slikarski rukopis, ostane potez. Na drugu stranu, printana slika je glatka, mi vidimo poteze, ali to nisu pravi potezi, već samo njihov otisak. Obično slike ne diramo, ali ovaj put ću malo proći rukom po platnu, samo za primjer. Već po zvuku čujemo da to nije ista površina, iako je jedno i drugo platno. Gledajmo i slušajmo. Glatko. Hrapavo. Ako se dobro zagledamo, oko uvijek registrira glatku i hrapavu površinu. Gledajmo, gornja slika je print, a donja slika je prava, original slika. Osim glatke i hrapave površine, još nešto odaje print. Gledajmo rub slike. Tamo gdje prestaje slika i počinje bijelo platno. Printana slika obično ima ravan oštar rub, odnosno tamo gdje se otisak završi, a dok slika koja je ručno rađena obično ima rub koji nije potpuno ravan. Kada slikamo kistom, obično spontano nastane neravan rub. Jednostavno slikamo i potezi boja su neravnomjerni na krajevima. Negdje je sloj boje malo deblji, negdje je tanji, negdje smo kistom prešli malo više preko ruba, a negdje malo manje. Gore je print, dolje je slika. Još nekoliko primjera. Sve ove slike su na platnu i to platno je napeto na drveni podokvir i vidimo da su rubovi neravni. Negdje je malo više boje, negdje malo manje. Negdje mi je kist jednostavno malo pobjegao pa je ostalo više boje sa strane. To u biti i nije greška jer se taj rubni dio niti ne vidi jednom kad sliku stavimo u okvir. Pogledajmo još jedan primjer da vidimo da postoje iznimke. Ova slika je na platnu, korišteno je malo manje boje, a malo više lanenog ulja, što omogućuje nanošenje tankog sloja boje i onda slika djeluje glatko. Iako, ako se dobro zagledamo, i dalje primjećujemo poteze kistom. Rub slike je na nekim mjestima ravan jer je slikano na platnu koje nije bilo napeto, pa su rubovi slike bili omeđeni ljepljivom trakom koja je poslije uklonjena. Ova bijela traka je nastala jer je platno bilo prekriveno ljepljivom trakom. Znači ova slika nije primjer, recimo to tako, muzejske umjetnosti. Čak će neki reći da djeluje kičasto, malo pretjerano, ali i dalje je ručni rad. Obično su svijetli dijelovi slikani s malo više boje, pa možemo čak i rukom, iako slike obično ne diramo, osjetiti da je platno malo više hrapavo. Vratimo se jelenima. Puno puta kada vam netko prodaje print kao original, onda neke dijelove preslika s jako debelim slojevima boje. Cilj je da potencijalni kupac pomisli, aha, boja, potezi, to je sigurno original. Za primjer to radim sada. Obično je preslikano nekoliko dijelova slike na kojima nema previše detalja. Kada pogledamo sa strane, vidimo deblji sloj boje i to je ono što obično zavara ljude. Ovdje vidimo dobar primjer, nitko neće preslikati jelena, tu ima previše detalja, previše posla, ali nekoliko poteza oko njega ne iziskuje previše vremena.
Ekipa koja se s tim bavi želi print koji je čim prije gotov, a da vam može prodati kao original. Kada se ovaj dio suši, dodat ću preko još nekoliko poteza malo kontrastne boje polusuhim kistom. Vrlo često preslikano je nebo. Zašto? Obično na nebu nema previše detalja. Oblačić lijevo, oblačić desno, par poteza, deblji sloj boje i to je dovoljno da zavara većinu ljudi. Još su nam ostali rubovi. Dosta puta su i oni preslikani, znači nisam se previše potrudio da pogodim točnu nijansu boje, ali samo da vidimo kako to obično izgleda. Ako se dobro zagledamo, u većini slučajeva ispod boje se nazire rub printanog dijela. Ponovimo gradivo. U većini slučajeva, ako se nazire oštar rub koji je malo premazan, ako je slika sumnjivo glatka, a nekoliko dijelova na kojim nema detalja je baš onako jako reljefnih, onda je to print. Evo sad znamo razlikovati printanu od prave slike i kao i uvijek opustimo se, budimo kreativni, bit će sve ok. Sretno!